Predavanje o socijalnom turizmu i socijalizmu u Fažani temelji se na istraživanju koje sam s kolegom Igorom Stanićem provodio zadnjih godinu dana. Istraživali smo ovdje u Državnom arhivu u Pazinu, ali i u Hrvatskom državnom arhivu u Zagrebu i u arhivu Jugoslavije u Beogradu. Zašto je za potrebe Fažane bilo potrebno provesti istraživanje u tako zapravo zemljopisno gledano velikom broju, udaljenom broju arhiva? Dakle, radi se o tome da je Fažana funkcionirala kao posebna zona, kao sigurnosna zona, upravo zbog specifičnog položaja koji je bio uvjetovan otočjem Brijuni. Kako su Brijuni bili određeni kao rezidencijalno područje, službena rezidencija predsjednika Republike, rezidencija gdje su često boravili visoki dužnosnici iz zemlje i inozemstva, stoga i Fažana zapravo s jedne strane bila ograničena s tom svojom blizinom s Brijunima, a s druge strane možda čak povremeno uživala i pojedine blagodati. Zbog svega toga se zapravo razvoj Fažana događa u komunikaciji između kabineta predsjednika Republike, a taj arhiv svakako je u arhivu Jugoslavije u Beogradu, i uprave otočja Brijuni, i onda je tu negdje dakle uljetala lokalna vlast. A ona lokalna vlast koja je bila, naravno struktura se mijenjala s godinama, arhive te lokalne vlasti jesu u Državnom arhivu u Pazinu. Dakle, to su razne razine vlasti, od mjesnog narodnog odbora Fažana u prvim godinama nakon Drugog svjetskog rata, do Kotarskog narodnog odbora Vodnja, Narodnog odbora Kotara Pula, Narodnog odbora općine Pula, općine Pula Vanjska i na kraju krajeva od kraja 60-ih nadalje ta arhiv skupštine općine Pula, koja je dobrim dijelom zapravo i najvećim dijelom i nije još uvijek ovdje u arhivu. Ono što je specifično za Fažanu, dakle, ona je sve do početka 70-ih bila zona zabranjena za strance, dakle stranci nisu imali pristupa, a to je zapravo uvjetovalo i specifičan gospodarski razvoj Fažane. Njezino gospodarstvo je ovisilo najviše o industriji i o socijalnom turizmu. Za industriju je jasno, dakle, to je posebna tema, posebna priča. Ono što je tema predavanja je taj socijalni turizam, dakle turizam koji se odvija uz potporu, sufinanciranje sa strane države, sindikalnih organizacija i ostalih nekakvih subjekata. U ovom fažanskom slučaju posebno je to ovisilo, dakle, o pojedinim državnim tijelima. Dakle, to su bilo Hrvatsko ministarstvo, odnosno tadašnji sekretarijat za unutrašnje poslove, koje je imalo svoje odmaralište u Valbondonu, potom odmaralište Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske, odmaralište kabineta predsjednika odmah do njega, politička škola u pozadini tih dviju zgrada, zatim vojno odmaralište 13. maj u Pineti ili Perojskoj šumi, kako vole reći Perojci, i cijeli niz dječjih odmarališta, logora koji su povremeno djelovali, pogotovo u onom ranom socijalizmu. Dakle, Fažana, za razliku od općine Pula, koja je bila dijelom od polovice 60. godina, je imala 90% udio socijalnog turizma i 90% udio domaćih gostiju na svome području, i zbog toga je njezin razvoj specifičan u usporedbi s nizom sličnih mjesta na obali. Može se on uspoređivati s Medulinom kao mjestom u istoj toj pulskoj općini, koji je bio potpuno drugačije koncipiran, dakle taj turistički razvoj Medulina, može s nekim drugim mjestima. I naravno tu sad postoji jedan niz interakcija među pojedinim odmaralištima koji pripadaju različitim državnim partijskim strukturama i lokalnog stanovništva. Nekada je taj odnos bio zanimljiv, dobar, nekada su lokalci zapravo uživali u blagodatima bogatijega društvenog života koja se odmarališta s sobom donosila, ali je bilo i situacija kada je bilo pobuna protiv podizanja ograde, protiv ograničavanja pristupa odmaralištima, plažama itd. Dakle, ta interakcija, savezna vlast, uprava otoka Brijuni, pulska općina, predstavnici vlasti u Fažani i cijeli ovaj niz državnih partijskih tijela koja jesu tamo, dakle, njihovi pripadnici ljetovali, stvara od Fažane jedan posebno zanimljivu priču u tom kontekstu povijesti turizma na hrvatskoj obali u drugoj polovici 20. stoljeća.